zadovoljan sam i sa onim prvim tjednom na Poljudu, na našim terenima. Odradili smo sve planirano uz ona testiranja, treninge i onu utakmicu protiv Varteksa. Nakon toga smo došli ovdje u Tursku, odradili smo isto dobar trenažni tjedan, prvu pripremnu utakmicu. Nemamo ozbiljnijih problema što se tiče ozljeda, igrači rade jako dobro i generalno imam puno razloga za zadovoljstvo. Odlični, zaista, od hotela, smještaja, ishrane, terena, imamo sve ono što nam je neophodno kako bi sve ono što smo planirali proveli na najkvalitetniji mogući način. Sigurno da je bilo puno stvari kojima težimo, da su nekakve konture bile vidljive. Isto tako bilo i onih stvari koje nisu bile dobre, posebno se to odnosi na prvih 15 minuta, ali sve mi je to normalno jer ima i umora i fizičkog i mentalnog. Svjestan sam da smo ušli malo teže u tu utakmicu. Tako da generalno dojam je dobar i prvo i drugo poluvrijeme igrači su nastojali ispoštivati zadatak, dati svoj maksimum i to je ona baza na kojoj gradimo sve ostalo. Ima ga u svim segmentima, od kondicijskog prema taktičkom, isto tako radimo na individualnim stanjima svakog pojedinca. Jasno nam je stanje ekipe, imamo cilj gdje želimo doći, svakodnevno radimo na tome. Od kad sam došao, rekao sam da ću težiti da Hajduk igra napadački nogome, da pokušamo sve, da stvaramo veliki broj prilika, da zabijamo golove i naravno da me veseli kad zabiješ 4 gola ekipi kao što je Cirih, ali sam svjestan da tu ima i dosta stvari na kojima trebamo raditi kako bi bilo još bolje. Pa jedan od ciljeva, na kraju krajeva i obveza koji su stavljeni pred mene kad sam dolazio u klub je naglasak na tim mladim igračima i rekao sam da ih neću povesti pro forme, da ću dati svakome priliku i kroz treninge i kroz utakmice da se nametne najkvalitetniji mogući način. Momci rade jako dobro i ovu utakmicu i ovu prošlu u Splitu su odradili dobro, tako da i što se tiče njih imam razloga za zadovoljstvo. Pa generalno je to najviše na taktički kontekst, jer ovaj kondicijski dio to je nešto što moraju odraditi, svaki igrač mora proći. Isto tako imam fantastičnu komunikaciju sa našim psihologom i sa našom nutricionistkinjom koja također daje savjete igračima kako bi svakog pojedinca doveli u najbolje moguće stanje, a kroz analize najviše radimo na taktici, na linijama kretanja u svim fazama igre. Što se tiče Marka, ja sam bio upoznat i prije što sam došao sa njegovim igračkim kvalitetama. Kada sam došao, čuo sam sa svih strana vrlo pozitivno i što se tiče njegovih ljudskih kvaliteta i u ovom kratkom periodu sam se u to uvjerio. I ja, cijeli stručni stožer, na kraju krajeva i ekipa je sretna tu što je opet sa nama. Što se tiče Adama, to je igrač koji će nam sigurno donijeti kvalitetu. Treba mu vremena kao i svakom pojedincu za adaptaciju. Ne želimo stavljati nikakav preveliki pritisak pred njega da se na pravi način upozna sa ekipom, sa našim zahtjevima, sa načinom na koji želimo igrati i pomoći mu sve da ta adaptacija prođe što kvalitetnije i što brže. Pa Hajduk na kojem radim zajedno sa svojim stručnim stožerom i sa igračima je onaj koji cijelo vrijeme naglašavam, a to je da imamo pravi gard, kvalitetan gard, da u svaku utakmicu ulazimo maksimalno. Ja sam svjestan da će biti i boljih i loših utakmica, ali taj pristup ni u jednoj utakmici ne smije biti pod znakom pitanja, a nakon toga naravno da želimo nadograditi i kvalitetu i energiju i intenzitet igre, sve ono što se danas traži u nogometu na najvišim razinama.